Jedno duže je pitanje, ali rezime pitanja, mnogo me zanima svjetskog aspekta, da li je bratu musliman dozvan da presadi vlasti tu kosu? Koliko sjećam, smo nekoliko puta odgovarali na to pitanje da su islamski učinjaci dozvolili da čovjek sa određenih dijelova glavi presadi kosu na druge dijelove glavi, to je prvo njegova kosa, s druge strane tu je pokušaj da čovjek vrati e, standardni, klasični, originalni izgled svoga tijela. Jer čovjek je nekada dok je bio mlađi imao kosu, nakon toga mu je kosa opala, e, na drugim dijelovima glave ima kosu, on pokušava da presađivanjem te kose vrati svoj prvobitni izgled. Tako da uzela ovo pomoć, znači insan koji to želi da uradi nije griješen inšala bi iznila čovjek koji presađuje kosu nije griješen.